Uzroci bolovanja su različiti. Na prvom mjestu su skupina bolesti mišićno-koštanog sustava i vezivnog tkiva. I na temelju te informacije odlučili smo provjeriti koje su to bolesti koje radno aktivne vodi do dugotrajnog bolovanja ili trajne nesposobnosti za rad. Uz križobolju procjenjuje se da danas oko 80.000 bolesnika u Hrvatskoj ima neki od oblika upalnih reumatskih bolesti. To je jedan široki spektar bolesti koje zahvaćaju znači i upalne i degenerativne bolesti, isto tako se o bolest odnosi na liječenje zglobnih simptoma lokomotornog sustava, znači kompletnog skeletnog sustava i muskulature pripadajuća tom skeletnom sustavu. Voditelj Slavonsko-brodskog odjela za reumatske bolesti dr. Marino Hanih prvi je subspecijalist iz područja reumatologije u Hrvatskoj, pa od 2000. godine u Brodskoj bolnici svi pacijenti imaju poseban odjel sa specijaliziranim stručnjacima. Mi smo, možemo reći, vrlo agilna služba, nalazimo se unutar mjesec dana, pacijentu smo relativno brzo dostupni i fizijatri koji su senzibilizirani na pregled lokomotornog sustava i reumatolog ja kao takav, znači uz taj probir i opća praksa koju mi godinama i svake godine educiramo u dakle liječenju, prepoznavanju prvih simptoma i znakova upalnih reumatskih bolesti. Eto, taj dio, to me sada boli, recimo ne mogu i onako zakrenut, kako bi rekla, kako treba. Jelena je stalna pacijentica ovoga odjela. 2009. godine počela je osjećati prve simptome reumatske bolesti. Ti prvi simptomi meni su bili vezani najviše za gležnjeve na nogama, tabane. Teško sam mogla hodati i zapravo vilica, jel, taj iza dio sa limfnim čorovima, kao kuglice su mi onako natekle, jel, i malo ruke, jel, uvijek zapeša. Jel. Bila sam jako umorna, nisam znala odakle dolazi taj veliki umor. Svaka upalna reumatska bolest kreće sa bolovima, intenzivnim noćnim bolovima, oteklinama zglobova. Uz pomoć doktora Haniha Jelena je slijedila proceduru koju zahtjeva liječenje. Gdje mi kroz 6 mjeseci možemo proći klasični ritam davanja lijekova koji modificiraju bolest i nakon 6 mjeseci možemo već kao i svugdje u Europi uvesti sofisticiranu biološku terapiju za koju je bolnica Brodska ima jedan certifikat da ju može uvoditi u prvom stupnju daljnjeg liječenja. A koliko je bitno liječenje i suradnja s liječnikom, Jelena je odmah shvatila. Gležan mi je stalno taj upitan na desnoj nozi, malo ovdje, ta ruka lijeva gore i zapešće ovdje, znači ruka, ono, taj okret, ali recimo odnosno na prije, to je, mislim, 80% oporavak. Kod mišićno-koštanih bolesti, no i cijelog niza drugih, važan je i zdrav način života. Naš način života zahtjeva preventivno kretnje i barem tjelesnu aktivnost u nekakvih sat vremena dnevno kod šire populacije. A krajnji cilj liječenja je zaustaviti progresiju, spriječiti invaliditet. Dovesti pacijenta da ima minimalnu aktivnost te bolesti i dovesti ga, znači, u potpunu remisiju. Dovesti ga, znači, u vrijeme odsutnosti i simptoma i znakova upalne reumatske bolesti tipa reumatoidnog artritisa ili ankilozantnog spondilitisa ili drugih spondilartritisa koji su nekad dovodili do invalidnosti, danas mi to sve možemo zaustaviti i spriječiti. I baš zato kod liječenja reumatskih bolesti ne treba čekati.